kada završiš na naslovnici jednog dnevnog lista, onda je tvoja obveza doći pred novinare i odgovoriti na svako pitanje koje proizlazi iz takvog teksta. Novinari u svakom demokratskom društvu imaju obvezu propitivati. A političari, bilo iz opozicije, bilo vladajući, imaju obvezu odgovarati na ta pitanja, a ne bježati od novinara. Meni se danas stavlja na teret da koristim nešto što je moje pravo koje proizlazi iz zakona. Podsjetit ću da je SDP-ova vlada i ona Ivice Račana i ona Zorana Milanovića ukinula brojna prava koja su pripadala državnim dužnosnicima. SDP je ta prava smanjivao, ograničavao, a danas ja kao zastupnik ona koja su ostala koristim. I to mi se stavlja na teret. Ako je to problem, onda hajdemo otvoriti raspravu o tim pravima i urediti ih na način koji više neće otvarati nikakve dvojbe, nikakve smetnje, nikakva pitanja, ali ne mogu pobjeći od jedne činjenice. A to je da mi kao zastupnici koji dolazimo iz drugih sredina, koji dolazimo iz Pule, Splita, Osijeka, Rijeke, Dubrovnika, bivamo prozivani za stvari koje proizlaze upravo iz te činjenice. Da Hrvatski sabor ne može biti samo predstavništvo Zagreba i njegove okolice. No, da ne duljim, tu sam, postavite pitanje, na svako ću barem pokušati odgovoriti. Iva, vidim te da si spremna. Ja bih pitala, samo, sorry, ovdje se ne postavlja pitanje ili vi koristite nešto na što imate pravo ili ne, nego se postavilo pitanje ili vi sad doista i gospodin Bauk živite u Zagrebu ili živite u mjestima iz kojih ste došli, budući da ste ovdje zasnovali obitelji, da vam ovdje supruge rade, da ovdje imate djecu. Dakle, gdje vi došli živite, u Zagrebu ili u Puli, pa sad od ovdje koristite svoja prava? To je pitanje na koje bih i sam volio znati odgovor. Jer kad pogledam gdje sam sve bio u zadnja dva mjeseca, samo od nove godine do danas, onda bi odgovor na to bio da nisam ni u Zagrebu, ni u Puli, nego posuda. Po čitavoj Hrvatskoj, a nekad i izvan granica Hrvatske. Dakle, ja sam iz Pule. U Puli sam završio osnovnu školu, u Puli sam završio srednju školu, nakon toga sam došao studirati u Zagreb. Vratio sam se u Pulu. U Puli sam počeo svoju profesionalnu karijeru, u Puli sam počeo i svoju profesionalnu političku karijeru. Bio sam član poglavarstva, bio sam vijećnik u gradskom vijeću grada Pule. Nakon toga sam 4 puta biran za saborskog zastupnika iz izborne jedinice koja pokriva Pulu. Od toga 3 puta preferencijalnim glasovima. Ja se svojeg grada, grada u kojem su mi prijatelji, u kojem mi je obitelj, ne želim odreći i to neću činiti. Pula je moj grad, Zagreb je mjesto u kojem obnašam političku dužnost. I to je to. Dijete ne ide u vrtić zato što još ne može ići u vrtić, ima 8 mjeseci, dakle tek sa godinu dana će krenuti prvo u jaslice. U tih 8 mjeseci, da sad brojim dane, ne bih vam mogao točno reći koliko dana je bio u Puli, a koliko u Zagrebu, međutim većinu vremena je bio u Puli, sa mamom koja je na porodiljnom dopustu. Za novu godinu smo donijeli odluku da će u vrtić krenuti u Zagrebu. I nakon što smo donijeli tu odluku, ja sam sam zatražio da mi se ukine naknada za odvojeni život, ne zato što ne bih imao pravo na nju, nego zato što sam smatrao da ne bi bilo fair da ju primam. Dobro, a s koje osobe ste primali naknadu za odvojeni život, ako živite ovdje sa suprugom, od koga ste bili odvojeni? Sa osnove odluke koju je donio Hrvatski sabor, koja se tiče života onih dužnosnika čije je prebivalište 50 km dalje od Zagreba i koja nije vezana uz obiteljski status, nego uz činjenicu odakle si. Dobro, onda to ispada da kao primate naknadu jer ste odvojeni od mame i tate koji su u Puli. Možete to tumačiti i na taj način i to je naravno vaše pravo i možete formulirati pitanje na taj način i to je vaše pravo. Ne, samo međutim, ne, dopustite da odgovorim. Dakle, kao što sam rekao, ako imamo određeno pravo koje proizlazi iz određene odluke, koja očito otvara ovakve brojne prijepore, onda je nužno da to napokon reguliramo i da u toj odluci konačno jasno piše tko ima pravo na nju, pod kojim uvjetima, ili da to potpuno ukinemo. Jer u protivnom ću ne samo ja, nego i drugi zastupnici
koji konzumiraju pravo koje im po zakonu i po odluci pripada, kontinuirano morati odgovarati na ovakva pitanja, a onda mi nećemo moći govoriti o stvarnim problemima u državi i društvu koji se događaju. Od činjenice da je jedan ministar upleten u aferu, dopustite, Iva, dopusti mi samo, ne, dopusti mi da završim, pa ću ti, Iva, odgovorit ću ti na svako pitanje, ali dopusti mi da završim. Okej, postavit ćeš mi pitanje ponovno. Dakle, upravo zato što zbog ovoga ne možemo govoriti o stvarnim problemima u društvu, ponavljam, mi ovo pitanje konačno moramo regulirati na način koji neće otvarati dvojbe za medije, za građane, ali i za one koji ta prava koriste. Ja sam htjela reći, kada je nešto propisano, zna se što je etički, što je moralno, što nije. Znači, ne mora baš sve biti do krajnje crtice nacrtano. Ako ste s obitelji, sa suprugom i djetetom živi u Zagrebu, je li onda moralno koristiti naknadu za odvojeni život i od koga se koristi, odnosno za koji odvojeni život se onda koristi ta naknada? Mislim da je pitanje jasno. Svaka informacija o mojem privatnom životu je javna. Znali ste kad sam se vjenčao, znate kad mi se rodilo dijete. Moje imovinsko stanje je poznato jer je svaka činjenica navedena u imovinskoj kartici, između ostalog i ta koja se tiče ove naknade. Na pitanje o naknadi za odvojeni život do sada sam kao zastupnik odgovarao barem 10 puta. Nemam problema nikakvih odgovoriti još 10 ili 20 puta. Što se tiče toga, propisano je odlukom Sabora pod kojim uvjetima se ta naknada prima. Ona nije vezana uz obiteljski status, ona nije vezana uz to gdje ti obitelj živi. Kao što sam rekao, onog trenutka kad smo donijeli obiteljsku odluku da će dijete u Zagrebu krenuti u jaslice, tada sam sam tražio da mi se ta naknada ukine. Zašto? Jer sam smatrao da to nije fair. Da li je moralno? Nešto na što moralno i etički zapravo nemate pravo i sami ste toga zapravo svjesni. Bez obzira što piše i što kažete da se to ne odnosi na činjenicu obiteljskog života, onda doista ispada da se koristi kao naknada za odvojeni život od roditelja. Dakle, radi se o naknadi za život na dvije lokacije. Radi se o naknadi za život onima koji nisu iz Zagreba, u Zagrebu obnašaju dužnost. Radi se o naknadi koju primaju oni koji su izabrali ljudi u drugim krajevima Hrvatske da ih predstavljaju. I ponovit ću još jednom. Ta naknada očito otvara tolike prijepore da ju je napokon potrebno regulirati na način koji te prijepore neće otvarati, jer onda pitanje neće biti da li je to što ste napravili etički, moralno ili nije, nego će biti pitanje je li to što je napravljeno zakonito. Očito ćemo morati to pokrenuti jer se, kao što sam već rekao, otvaraju preveliki prijepori oko naknade koja je, ponovit ću, regulirana odlukom Sabora. Barem od 2005. Onda je dodatno korigirana 2016. godine. Javna je. Sabor svake godine dva puta objavljuje točne informacije koliko je koji zastupnik po kojoj osnovi primio. Mi kao zastupnici sve imamo navedeno u imovinskim karticama. Dakle, ništa od ovoga što je objavljeno nije prethodno bilo učinjeno javno dostupnima, bilo od Sabora ili mene kao zastupnika ili drugih kolega koji su u tom tekstu. Ali ponovit ću, očito je da stvara tolike prijepore i tenzije, očito je da dovodi u pitanje normalno obnašanje dužnosti prije svega onih zastupnika koji nisu iz Zagreba, da je možda i bolje ukinuti nego prolaziti kroz ovakav cirkus svakih 6 mjeseci ili godinu dana kada se te informacije ponovno javno objave. Pa s obzirom da danas stojim ovdje i moram odgovarati na pitanje zašto sam koristio nešto što po zakonu imam pravo koristiti, naravno da bi mi bilo draže da do toga nije došlo. Ali došlo je. Dakle, ponovit ću još jednom kao što ste i sami rekli. Ovdje nije pitanje da li sam prekršio zakon, nego da li je moje postupanje bilo etično ili moralno. To je nešto na što ja osobno za sebe, vi kao mediji koji pratite moj rad i građani moraju u konačnici odgovoriti. Ajde, ja ću vas sad pitati na kraju u ime tih građana koji kad su vidjeli naslovnik jednih dnevnih novina, danas sigurno su prvo pitali. Po čemu ste vi drugčiji i kolega vaš stranački Bauk od Banožića ili Prte Petišića?
Evo, mogu samo nadovezati, jer to potvrda teze zapravo da su svi političari isti. Meni se čini da je to pokušaj potvrde te teze, ali nismo isti. Zato što postoji ogromna razlika između toga što ja odgovaram na pitanje da li sam koristio nešto na što po zakonu imam pravo ili onoga koji jučer nije htio odgovoriti na pitanje je li prekršio zakon. Zato što u slučaju Frke Petešića mi imamo čovjeka koji sa mjestom gdje ima prijavljeno prebivalište nema apsolutno nikakvu vezu. Mi u slučaju Frke Petešića imamo čovjeka kojem je obnovljen stan novcem države, kojem je obnovljeno skladište za knjige novcem države, a u isto vrijeme ta država ljudima koji su primjerice u 8. mjesecu podnijeli zahtjev za vraćanje onoga što su sami uložili u obnovu, nije u stanju niti dati odgovor. To je ogromna razlika. Ali ključna razlika je što ću ja doći ovdje i odgovoriti na svako pitanje koje mi postavite. Neću možda uvijek sa odgovorom zadovoljiti, ali ću odgovoriti i za svoje posljedice ću odgovarati i izaći ću, pa uzdignuta čela pred sve, jer sam potpuno svjestan da niti jedan zakon nisam prekršio. A onda možemo razgovarati o tome da li su prava koja je ova država uredila za dužnosnike moralna, etička, ispravna i trebali ih korigirati. Ali onda ajmo razgovarati o tome kako će se ona korigirati i ispraviti za sve jednako pod istim uvjetima. E onda ćemo napraviti posao. Zato da se to promije. 2012. godine SDP je na prvoj redovnoj, a drugoj sjednici ili trećoj sjednici Hrvatskog sabora donio odluku o ukidanju zastupničkih mirovina. Postojala je politička volja. U tom periodu je i smanjena plaća saborskim zastupnicima. Za vrijeme vlade Ivice Račana između 2000. i 2003. plaće saborskim zastupnicima su smanjene za nekih 30%. Dakle, postoji politička opcija koja ima volju, želju i spremna je napraviti ovakve stvari, a postoji politička opcija koja danas ima većinu u Hrvatskom saboru i pitanje da li postoji politička volja je pitanje koje morate postaviti njima. Hoćete li uputiti taj prijedlog izmjene toga? O tome ćemo se dogovoriti, razgovarati sa drugim kolegama, prije svega onima koji su u odboru koji donosi odluku i nakon toga ćemo odlučiti u kojem smjeru će ići prijedlog.